na ulazak Finske u NATO. Što to znači? Što vi možete učiniti? Možete li uopće išta učiniti? Pa to je, govorimo o demokratskoj državi, o demokratskim instrumentima, političkim instrumentima. Mi znamo proceduru. Znači, procedura koja u konačnici kaže da je za donošenje potvrđivanja, znači ratifikaciju toga sporazuma, nužna parlamentarna većina. A mi smo danas, evo, dobili već tu suglasnost od parlamentarne većine. To je jasno, ali predsjednik ide u Madrid krajem 6. mjeseca na NATO summit gdje on najavio da će uložiti veto. Što ćete vi učiniti? Hoćete nazvat sve ministre vanjskih poslova? Hoće premijer nazvat premijere? Znači, koji je plan? Pa mi smo uglavnom, nama su se ministri vanjskih poslova već obraćali. Premijer je također imao na svojoj razini važnih razgovora, međutim mi o tome sada ne izlazimo, naravno. Jer zapravo nitko ne očekuje to. Apsolutno nitko ne očekuje tako nešto i svi su zapravo začuđeni, zar je to zapravo uopće moguće da Hrvatska može uložiti neku blokadu. I prvo na te dvije zemlje koje su nam itekako važne. Prema tome, to u proceduralnom smislu može jedno presing napraviti show. Tako,